neke stavove koje mi promišljamo u našem stožeru. Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, vlada Zapadno-Hercegovačke županije danas je usvojila paket mjera pomoći gospodarstvu kako bi se ublažile ekonomske posljedice pandemije koronavirusa. Evo što su za ovu emisiju danas kazali naša novinarka Maja Pašalić, premijer Zapadno-Hercegovačke županije Zdenko Ćosić, ministar gospodarstva Dario Sesar i županijski ministar financija Toni Kraljević. Evo, Ministarstvo gospodarstva županije Zapadno-Hercegovačke je kroz ovaj zakon pripremilo set mjera za pomoć gospodarstvu za vrijeme i nakon pandemije koronavirusa, a također i set mjera za očuvanje i likvidnost proračuna županije Zapadno-Hercegovačke, jer evo, imamo i vitalne interese u proračunu, znači moramo zadržati porodiljne naknade, braniteljske naknade, poticaje u poljoprivredi i druge vitalne, znači, stvari za funkcioniranje proračuna. Što se tiče, znači, gospodarskih mjera za pomoć gospodarstvu u našoj županiji, prije svega vlada županije Zapadno-Hercegovačke će platiti minimalne neto plaće za sve radnike gospodarskih subjekata koji nisu otpustili radnike. To se odnosi na razdoblje travanj-svibanj. Druga mjera je oslobađanje obaveze plaćanja koncesijske naknade za naše gospodarstvenike, znači 50%. U našoj županiji imamo 27 gospodarskih subjekata koji imaju potpisan ugovor o koncesiji. Treća mjera također oslobađanje obveze plaćanja zakupa za šumsko zemljište. U našoj županiji imamo takvi 52 ugovora. I također ta četvrta mjera, znači oslobađanje plaćanja poreza na potrošnju u gostiteljstvu za fizičke i pravne osobe za vrijeme trajanja pandemije i također 90 dana, što je bitno, nakon završetka, znači, ove prirodne nesreće. Koliko će te mjere značiti gospodarstvo? Evo, imamo informacije s terena, kakva je situacija, koliko je poslodavaca se nije dovelo u situaciju da otpušta radnike? A što se tiče, znači, naše županije, svaka županija ima svoje specifičnosti i posebnosti. Naša županija se i tu pokazala, znači, čvrsta, jaka u gospodarstvu. Imamo mi podatke od broja prijavljenih i odjavljenih djelatnika. Još što je zanimljivo, mi smo u trećem mjesecu imali više prijavljenih nego odjavljenih radnika, znači imali smo 107 više zaposlenih djelatnika, a što se tiče četvrtog mjeseca, znači od 1. do 17.4. imamo 81 prijavljen djelatnik i 278 odjavljenih djelatnika, što znači samo 197 manje djelatnika, to je 1%, jer ukupno u našoj županiji ima 20 i još nešto tisuća zaposlenih djelatnika. Što kažu gospodarstvenici, jesu zadovoljni? Pa evo, ja sam kao ministar gospodarstva, znači konstantno sa njima u kontaktu, evo, nakon ovih razgovora i zajedničkog načina usaglašavanja, mislim da smo svi u ovome zajedno i da ćemo zajedno izaći iz ove pandemije, to se nesreće. Donijeli smo, kao što ste čuli, zakon o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica izazvanih koronavirusom u našoj županiji. On, između ostaloga, dakle, obuhvaća i smanjenje plaće svim proračunskim djelatnicima, i to izabranim dužnosnicima 20%, a svim ostalim 10% korisnicima proračuna. Iz ove mjere izuzimamo policijske službenike, djelatnike Zavoda za javno zdravstvo i djelatnike civilne zaštite. Dakle, to je jedna mjera. Druga mjera koja ima taj karakter solidarnosti jeste obustavljanje isplate naknada za upravne odbore, nadzorne odbore u svim poduzećima ili ustanovama kojima je Županija Zapadno-Hercegovačka osnivač, odnosno ako obnaša u tim poduzećima upravljačku ulogu, znači obustavljanje naknade koje su bile, jeli, kako gdje, različitih iznosa, ali znači svi članovi nadzornih odbora neće imati tu naknadu i ona će se koristiti za konsolidaciju, odnosno za
mjere solidarnosti koje poduzima naša županija. Što kažu pojedinci kojima su možda ukinute naknadne, odnosno smanjene plaće, je li od njihove strane najviše na odobravanje? Pa nismo imali primjedbi na taj zakon. Osobno sam razgovarao sa više ljudi korisnika proračuna koji su izrazili razumijevanje za donošenje ovakvog zakona i ovakvih mjera. Vlada je taj zakon uputila po hitnom postupku u skupštini, dakle imat ćemo vrlo skoro skupštinu gdje će se još jedan put raspravljati o ovom zakonu. Mislim da neće biti oni koji će se protiviti, međutim imamo većinu koja je sigurno solidarna i koja će ovakav zakon donijeti. Evo, generalno u županiji na kojoj razini gospodarstva sada? Hoće li pa generalno je gospodarstvo u našoj županiji jedno od najvitalnijih gospodarstava, to pokazuju svi statistički podaci. Naravno da ove nove okolnosti i stanje u kojem smo se našli se odražava i na uspješnost, odnosno poslovanje naših poduzetnika. Nadamo se da to neće biti u tolikoj mjeri da ćemo imati neke katastrofalne posljedice, ali posljedica će sigurno biti, zato smo i donijeli te mjere pomoći gospodarstvenicima, odnosno onim pravnim subjektima koji su izravno pogođeni donošenjem ovakvih mjera, odnosno kojima je zabranjen rad. Evo, mjera se odnose na travanj i na svibanj, ali tako, što ukoliko se situacija s koronavirusom nastavi? Pa mi idemo onoliko koliko po našim projekcijama možemo osigurati pomoći, to je sad taj iznos, vidjet ćemo, to će svakako ovisiti o mjerama koje će se donijeti na višim razinama. Što se tiče financijskog stanja županije, mi moramo konstatirati, a to isto mogu konstatirati druge kolege iz drugih županija, da imamo evidentan pad prihoda, da ne koristim neke grublje riječi kako nam se prihodi strmoglavljuju, kada usporedimo, kompariramo dakle, mjesec travanj, dakle s današnjim nadnevkom sa mjesecom travnjem 2019. godine, onda imamo pad prihoda od 34%. Ja ću još jednom podsjetiti da županija Zapadno-Hercegovačka u ukupnoj strukturi njenih prihoda porezi čine 90%. Dakle, prihodi od neizravnih poreza kao najbitniji porez koji puni naš proračun, međutim, mi smo jedina županija koja je u ukupnim prihodima, ne porezkim, već u ukupnim prihodima, u kojoj porez na dobit participira sa 22%. Dakle, taj porez na dobit reflektira ono stanje potentnosti gospodarstva županije Zapadno-Hercegovačke koje se moglo osjetiti svih ovih godina. Međutim, sada i taj porez na dobit koji obuhvaća set mjera federalne vlade gdje se ukida akontacija poreza na dobit, ne samo to, već i sama činjenica da čitav niz poslovnih subjekata kojima je zabranjen rad, da te dobiti neće niti imati, nažalost, a isto tako i čitav niz onih poslovnih subjekata koji rade, međutim njima se također strmoglavljuju prihodi, pa smo nekako pokušali disperzirati teret ove krize, pa smo isto tako posegnuli i dakle u javni sektor. Već je spomenuto ovdje da ide umanjenje dakle osnovce za izračun bruto plaće izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija, dakle tu se prije svega misli na vladu županije i skupštinu županije, odnosno na zastupnike, ministra i ostale za 20%, dok ide umanjenje dakle osnovce za izračun bruto plaće dakle državnih službenika, namještenika, savjetnika, uposlenika u školama, dakle agencijama, zavodima za 10%. Nadam se kako ćemo korak po korak uspjeti održati stabilnost dakle ovog našeg financijskog sustava, naše županije, što je najbitnije dakle u ovom trenutku, kako ćemo isto tako ovim mjerama pomoći malo realnom sektoru koji na koncu konaca i puni naš proračun. Ja mislim da će ovim mjerama isplate minimalne plaće od strane županije za 2 mjeseca, mjesec travanj i svibanj, biti obuhvaćeno više od 2000 uposlenika u onim poslovnim subjektima kojima je zabranjen rad, a koji nisu otpuštali svoje djelatnike. Ovdje isto tako valja napomenuti, a već je i napomenjeno, ukidanje naknada za dakle, članovima za rad u nadzornim odborima, upravnim vijećima, upravnim odborima, dakle drugim kolektivnim upravljačkim tijelima gdje je osnivač skupština ili vlada županije. Isto tako bitna mjera je koja će se tek osjetiti u ugostiteljstvu kada se krene oporavljati, a nažalost bit će to dugo razdoblje oporavka, ali jedan dah
dobar dah u jedra tom ugostiteljskom sektoru koji je također pogođen. Bit će i ovo oslobađanje od plaćanja poreza na potrošnju alkoholnih i bezalkoholnih pića 3 mjeseca nakon proglašenja, dakle prestanka nesreće. Isto tako znatna, mislim, poticajna mjera u onom dijelu koji može biti u kontekstu u kojem već razgovaramo i ukidanje, dakle oslobađanje plaćanja dijela koncesijske naknade koji ide u županijski proračun, ali isto tako i ukidanje plaćanja zakupnina za zakup šumskog zemljišta na kojem su zasađeni biljni nasadi. Pa koliko će ove mjere opteretiti županijski proračun, odnosno koliko je sredstava predviđeno da bi se ove mjere provele? Gledajte, mi ćemo što unutarnjim raspodjelama, što izmjenama i dopunama proračuna koja neminovno slijedi, dakle, iskonzumirati sve ono što smo u ovaj zakon stavili. Dakle, ovo neće ostati mrtvo slovo na papiru, već je to kao jedan čin i pružanje ruke tom gospodarstvu koje svo vrijeme puni taj naš proračun. Još jednom kažem da malo rasporedimo ovaj teret, preko 2000 ljudi će biti, dakle, obuhvaćen ovim mjerama. Ja još ne mogu dati tu precizne podatke, dakle, nakon usvajanja zakona u roku od 8 dana Ministarstvo gospodarstva će dostaviti prijedlog vladi što se tiče samog provedbenog akta u kojem će biti detaljizirano i bit će nam tu, dakle, poznatije i te brojke. Međutim, evo sad, već sad imamo pozitivna reakcija od dobrog dijela gospodarskih subjekata kojih je obradovala ova vijest koja će im pomoći, jel, svi zajedno premošćavamo ovu situaciju i oni i mi pokušavamo, još jednom kažem, malo rasporediti teret ove krize.